Danas je u sudu Bosne i Hercegovine u predmetu Dženan Memić održana statusna konferencija. Novi član vijeća je sudija Izo Tankić. Svi su bili saglasni da se prihvate do dokazi i da suđenje ne ide iz početka. Nastavak suđenja je zakazan za sljedeći četvrtak. Nakon sjednice Muriz Memić, otac nastradalog Dženana, dao je podršku vijeću suda Bosne i Hercegovine. Puna podrška sudu BiH, novi član vijeća je sudija s ogromnim iskustvom. Vjerujem u rad suda BiH. Tužilaštvo radi svoj posao, postupak ide dalje, nastavak je u četvrtak, kazao je Muriz Memić. U predmetu Dženan Memić sudi se bivšoj djevojci stradalog mladića Alisi Ramić, djevojačkom Mutap, njenom ocu Zijadu Mutapu, dvojici policajaca Hasanu Dupovcu i Josipu Bariću, te Muameru Ožegoviću, radniku hotela Kristal. Riječ je o optuženima za prikrivanje i zataškavanje ubistva Dženana Memića 8. februara 2016. godine na Iliđi u Sarajevu. Ne zaboravite ostaviti like kao i vaše mišljenje kako komentarišete ovu promjenu u članovima Vijeća suda Bosne i Hercegovine.